Argumenti. Petero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Argumenti. volio bi pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božim rukama. Novinari su ih pitali ko je Isus Christ? A crkva je i ljuska i božanska. Vi pa ste novinari, vi istražujete. Isus Hrist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijepan pozdrav poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i cijenjeni gledatelji Z1 televizije, VTVA, radio televizije Herceg Bosne, Slavonsko Brodske i Plave televizije. Ja sam Branimir Gubić, a današnju emisiju uredila je kolegica Dijana Tikvić. Posljednjih godina sve se više, ali nedovoljno, još uvijek govori o takozvanom ekranizmu koji označava negativan utjecaj zaslona na mozak, posebno kod male djece. Iako postoji više studija koje su pokazale dobre strane i važnost digitalnih alata u učenju te poboljšanju kognitivnih vještina i akademskih postignuća, one se odnose samo na djecu stariju barem od dvije godine. U argumentima govorimo o negativnom utjecaju ekrana na mozak naše djece, o tome koliko se vremena djeci s obzirom na dob preporučuje provoditi pred ekranima, koje su posljedice prekomjernog korištenja ekrana kod djece i možemo li na njih utjecati? Na ova pitanja odgovaraju gosti Argumenata Gošća je Marina Ecimović, psihologinja profesor dr. Srećko Gajović instituta za istraživanje mozga i profesor na medicinskom fakultetu sveučilišta u Zagrebu te Tomislav Golubić, otac petero djece profesor u srednjoj školi. Dobrodošli Dobrodošli Vama poštovani slušatelji informacija da se možete uključiti u emisiju putem SMS-a na 099 ili putem komentara na video uživo koji možete pratiti na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija. Kao uvodu temu, profesore Gajoviću zanima nas kako se razvija mozak djeteta do treće godine i kakav je utjecaj ekrana na dječji mozak. Pa vi svi znate da dijete kada se rodi da je ono nemoćno, nevješto i nije sposobno za samostalan život, nego treba roditelje da se za njega pobrinu. I ono onda dolazi u jedan ogromno dugački proces kojom steče svoje dakle, fizičke vještine, koje steče svoje psihičke sposobnosti i tek na kraju naravno se uklapa u društvo kao aktivan član društva. I taj proces sigurno ne staje sa tri godine, nego traje jako dugo. Danas znamo da traje sve duže i duže. I neki puta se čak i šalimo kako ono, neka djeca ne mogu se nikako riješiti roditelja, iako su već u podmakloj životnoj dobi. E, međutim, dakle, ta transformacija e, ovaj, je svakako najdramatičnija u te prve tri godine, kada imamo ogromne promjene u građi mozga, dakle prvenstveno u stvaranju novih e, veza unutar mozga, dakle sinapsi i plastičnosti. I e, ta promjena na neki način omogućuje djetetu da se onda nosi sa novim zahtjevima i tu je taj vrlo važan i trenutak da u nekom trenutku djete napušta utrbu majke da bi dakle došlo u kontakt sa okolinom i da u tom kontaktu sa okolinom dakle formira svoj mozak upravo na onaj način kako bi mi to očekivali s tim što morate računati da je to uvijek dvostruki Dakle, dvostruko djelovanje. Jedno je naravno genetska predispozicija, gdje je naravno ljudsko dijete e, ima ogromne mogućnosti, ako bi ga zamijenili sa djetetom majmuna, sa bebom majmuna ili ne znam, malim, malim, psom, to ne može, dakle, nema genetske za to sposobnosti, a dakle, ljudska djeca imaju i naravno onda okolina je onda koja im pomože to svoje genetske sposobnosti ostvariti do pune mjere. I onda kad govorimo o ekranizmu, to je sad novi element okoline, koji se umeće u sve to. I sad, dakle, naravno zanima nas koji mogući rezultat pitanje je da li to stvarno znamo. Dakle. Ekranima smo na sve strane okruženi. Dakle, u dječjem mozgu se događa svašta u prve te tri ključne godine, kako ste sad i rekli. Je li moguće govoriti da se mijenja struktura i na koji način posebice pod utjecajem ekrana jeste li vi koristili i konzultirali kakva istraživanja da bismo to mogli tvrditi već evo sad na početku emisije? Dakle, postoji nekoliko istraživanja kojima su pokušali vidjeti postupcima imidžinga, dakle oslikavanjem, pogotovo magnetskom rezonancijom, da li postoji neke posljedice na mozak djeteta. Te istraživanja, ja bih ih nazvao pionirska su. Ona su došla do određenih zaključaka, međutim to su iznimno komplicirane istraživanja i morate računati da oni ne mogu i postići ogromno velike brojeve djece koje stavljaju ta istraživanja i da je snimati djecu magnetom strahovito teško. Dakle, u našem istraživačkom laboratoriju mi imamo magnetsku rezonanciju ne za djecu nego za životinje, za miševe. I neki puta se šalimo da miševe moramo anestezirati na isti način kao i djecu. Dakle, ako bi htjeli djecu snimati magnetskom rezonancijom za neku diagnostiku koja je jako precizna, onda ju u pravilu ih anesteziramo. Međutim, mnoga od ovih istraživanja na djeci od 3 do 5 godina su napravljena sa djecom koji nisu anestezirali upravo kako bi ona što lakše prošla to istraživanje. Jer, samo zbog tog istraživanja da li ovaj ekran djeluje štetno ili neštetno, etičko povjerenstvo se dvoji. Da li zapravo ćemo dozvoliti da sad tu djecu stavljamo u anesteziju, samo da bi napravili to istraživanje. Što znači da su to vrlo složeni uh, postupci u koje su djeca budna u magnetu i trebaju biti mirna, a vi znate koliko su mirna djeca sa 3 do 5 godina. I onda, dakle to je paradoks, meni je to zapravo strašno smiješno da ih se zadrži da je mira, naravno da njihova glava je dakle u određenoj udlazi i da ih se zadrži da budu mirna, onda im se da ekran u magnetu kojim onda oni gledaju nešto da bi onda bili mirni da ih se može posnimiti. Dakle, samo što se tiče dizajna, koliko je dizajn težak. E, ti dizajni su pokazali da postoji neka razlika. Međutim, dakle, a, ta razlika je vrlo komplicirano kako ćemo je moći interpretirati. Jer, E, dakle što dijete više gleda ekrana trebalo, dakle postoje dakle njihove dakle te veze su malo drugačije i sad dakle ta korelacija je jako dakle ja bih rekao rubna premda su oni dobili statističku značajnost ne znamo točno koliki je efekt i vjerojatno ćemo trebati jako puno još više istraživanja da bi mogli znati da li tu stvarno morfološki u građi mozga se nešto promijenilo spomenuli ste da se uh, magnetska rezonanca radila od, kod djece od 3 do 5 godina, dakle ispod 3 godine se to nije niti radilo. I, dakle, opet, dakle, vi nema, nekoj morate dozvoliti da napravi istraživanje samo zbog ekrana da djecu stavi anesteziju, ja mislim da to rijetko da bi se neko odlučio na to. Gdje, Ećimović, vi ste radili neka istraživanja prije 4-5 godina i to zajedno s hrabrim telefonom i poliklinikom za zaštitu djece Grada Zagreba. Uzrok je bio 600 i nešto djece. Do kakvih je podataka došlo to vaše istraživanje, a radi se upravo o izloženosti djece malim ekranima? jedna značajna ispravka prvo nije moje istraživanje dakle isključivo od hrabrog telefona i od poliklinike nije bilo u suradnji već sam ja to istraživanje kad sam pisala članak o tome o ogledanju ekrana kod djece iskoristila jer je to prvo nacionalno istraživanje u hrvatskoj baš o toj temi do podataka je došlo da u biti djeca u Hrvatskoj jako puno gledaju ekrana predškolske dobi, dakle radilo se isključivo o djeci od jedne i pol do sedam godina. I podaci su pokazali da prosječno djete u Hrvatskoj gleda dnevno, dnevno ekrane 2,4 sata radnim danom, a vikendom čak 3 sata. Dakle, to su poprilično velike brojke za tu dob. Um, isto tako su pokazali rezultati Da 50% roditelja U biti ne vidi Da li postoji ikakva tu štetnost uh, Tako da to je isto Malo, malo zabrinjavajuće Što mislite zašto su takvi rezultati Na kome je Najveća odgovornost primjerice Roditelji su zaposleni Ili kad dođu doma pa bi htjeli još nešto obaviti li zapravo to na neki način Skretanje pozornosti I um, zanimacije za djece na, na ekrane kako bi evo imali više vremena za sebe nakon ne znam umornog dana a vikendom su zajedno pretpostavljamo ne, ne. a još rekli ste da istraživanje kaže da korištenje ekrana vikendom je još veće još veće da a pa teško je reći zašto svaki roditelj odgaja dijete u svom stilu nekakvom ali definitivno da je stil života danas totalno drugačiji da roditelji rade po 8, 9, 10 sati dnevno i trebaju isto imati nekakav odmak i odmor i onda zapravo najčešće posegnu vjerojatno za time a i to je svojevrsna navika koju roditelji nauče djecu dakle od malih nogu ako dijete kad se probudi nauči da prvo ide gledat crtić onda će ta navika nekako ostat i samo će se vjerojatno kako dijete raste povećavat količina koju dijete provodi pred ekranom tako da nisu, ne bi ja rekla da su roditelji krivi nije tu nekakva krivica nego jednostavno stil života previše smo i mi kao roditelji izloženi ekranima dosta nas radi, radi poslove takve da su pred ekranima i pred mobitelima tako da mi smo isto njima svojvrsni nekakav model kojeg oni vide koliko zapravo vremena se provodi pred ekranima u ovoj dobi do tri godine važna je socijalna interakcija Uh, koliko tu ekrani mogu pomoći i odmoći i možemo li na neki način izvagati da i jedno i drugo dolazi u obzir mm -hmm. Da socijalna interakcija u prve tri godine je definitivno najvažnija za dijete i za stvaranje privrženosti i ekrani možemo reći da tu odnemažu zato što uh, uzimaju ono dragocjeno vrijeme koje bi dijete moglo provoditi sa roditeljima. Tako da trebalo bi tu veliki naglasak staviti baš na socijalnu interakciju, što više gledanja u biti u oči dijete. Jer kad smo mi i kad mi kao roditelji gledamo uh, u ekrane ne možemo gleda dijete u oči što je zapravo jako, jako važno i za stvaranje empatije i za stvaranje tog odnosa sa djetetom. Tako da definitivno dijete najbolje uči iz prirodne okoline dakle i socijalne interakcije i stvaranja te povezanosti uh, sa odraslom osobom a ako je dijete previše izloženo ekranima onda uh, ne stvara tu privrženost sa onim s kim bi trebalo dakle sa odraslom osobom uh, bliskom osobom nego uh, sa ekranima dakle pričamo sad o ovim prvim godinama koje su ključne zapravo za formiranje i privrženosti i to nek tog, tog nekakvog odnosa uh, sa odraslom osobom sa skrbnikom Gospodine Golubiću, vi ste otac Petar djece, radite i kao profesor, znate na koji način su djeca izložena ekranima i u svojoj obitelji, ali i na poslu. Kako reći ne ekranima u obitelji ili kako razgovarati o ovoj temi s djecom? Jeste li vi isto imali takve slučajeve da ste bili preumorni, da ste uh, na neki način ponekad djeci omogućili da koriste ekrane uh, neamjerno evo kako ste se vi nosili s tim prvenstveno uh, kao otac u odgoju svoje djece ma da hvala vam na pozivu mislim da glas roditelja vi stvarno mislim svi se ovdje nalazimo u nekakvim uh, okruženjima naših obitelji i dijelimo te neke iste, iste teme pa ja mislim da je sve zapravo važno gledati malo razvojno, jer tehnologija se strahovito brzo razvija i, i taj ekranizam u zadnjih deseta godina, pa ja se sjećam svog djetinstva, mi, mi smo gledali jedan crtić ovaj, ono prije 30 godina, onda smo 90-ih došli u generacije 96 7 ono Facebook, Google, danas to opće nije upitno, danas imamo generacije koje od, od evo prvih tri godine su sigurno djeca vidjela ne samo crtiće nego mamine tatine mobitele tablete a po meni mislim da je možda važno staviti naglasak da smo svi previše na ekranima i da smo se zapravo zatekli sad u jednoj situaciji koja ono što se događa ono, kad pogledate sa, sa jedne ovaj nevom, perspektive možda kao profesora nastavnika svi smo do nedavno govorili sat vremena dva da je to ograničenje tjedno. I onda dobijemo 8 sati nastave ili 7 sati nastave i domaću zaraču na tim istim ekranima. Pa čekajte malo, mislim, to, to sad će probuditi nove izazove, nova istraživanja, interdisciplinarna istraživanja i ja mislim da tek, tek predstoji pitanje mentalnog zdravlja i, i, i vrlo ozbiljnih istraživanja koje će nas sve zajedno zanimati, pogotovo kao mi, kao roditelji. A što se tiče ograničenja, što ste pitali, no, mislim, svaka obitelj tu mora samo prosuditi. Medijski odgoj je na početcima, mislim, u Hrvatskoj. Ja sam si dao truda, pa kroz svoj privatni odgoj, ono so sa, suprugom zajedno, dolazi do nekih seminara, tečaja i tako dalje. Kolega koji se bave medijskom pismenošću je ne, ne, tako puno i moramo se dobrano potruditi naći dobar sadržaj i onda dozirati ovo što kažemo vrijeme. A mislim da je ključan riječ komunikacija ono živa živa komunikacija jeste li vi skloni tome da u, u određenom vremenskom razdoblju evo govorimo do tri godine da djeca uopće ne konzumiraju ekrane ili ipak branim da je to ustupci. meni baš teško ja imam situaciju doma e, tri e, pet e, devet e, 12 i i trinaest sad mali je stan tipično za, za mnoge zagrepčane odnosno ljude koji žive u, u, u stanovima To je jako teško Naravno da će se gledati sestra starija Brat stariji Ali dobro, imamo softvere Ako već imamo obitelj ko starije djece Onda stavimo ta ograničenja Mislim, ajmo biti e, jako oštri e, ograničenja su nužda Pa nek nas mrze Ali onda će jednog dana reći ono, Pa da, roditelji su mi jednom zabranili Možda, mislim, ne smijemo se sramiti Biti odgojitelji a što se tiče najmanje djece, to vas ja razumijem. Ja mislim da dobri crtića uvijek ima i dobog sadržaja uvijek ima, samo vremenski, evo to možda bi bilo jako dobro se dogovoriti sa supružnikom ili sa, dakle djecom dogovoriti vrijeme, evo, vrijeme gledanja. Mislim, mi u radnom tjednu više nemamo. Ja sam imao fazu preseljenja pa uopće smo izbacili televiziju. Mi nismo imali televiziju. To je bio raj na zemlji. I sad s vremenom, s obzirom na obaveze i broj, i broj, njih djece, mi zapravo svodi se sve na vikend. Tako. Dakle. Tako da sam ja sretan zapravo što je raspuno. <laughs> kako funkcionira postavljanje granica u odgoju prema djeci? Vjerojatno nije isto bilo prije deset i više godina i danas. Pa dobro, da. Svako, svako koje rodite to će morati proći razvojno, kao je profesor rekao. Mislim... A, Iskustvo se ne može naučiti, znači to se mora dogoditi. Mi svi moramo doživjeti da supruga e, ra, rodi djete pa ti gledaš to djete, prvo ne vjeruješ, a onda kad dobiješ to djete onda misliš da si pobrosu pamet svijeta, a onda na kraju gledaš druge i onda učiš više od drugih. Tako da ja mislim da je to jedan proces u kojem moramo se truditi slušati e, e, stručnjake, i onda verbalizirati to ako se može na nižim razinama pa odlučiti o nekakvim pravilima. Ali mislim da je to proces. Ne možemo to sad reći ono. To mora biti svaka odlučiti za sebe. Uh, gospođo Čimović nekako kao roditelji, moderni roditelji stavljamo razne zahtjeve pred sebe, puno čitamo, uh, konzumiramo različite sadržaje, želimo biti uh, super roditelji. I uh, Želimo animirati svoju djecu, ne želimo da im bude dosadno. Je li djeci smije biti dosadno? Prvo bi trebali makniti taj nekakav termin super roditelji od sebe, svako od sebe, jer to ne postoji i to ne može postojati, nego truditi se biti šta bolji. Što se tiče dosade, zapravo da, postoji ta nekakva stigma da djeca stalno moraju biti animirana, Uh, ali zašto Do sada je zapravo po meni dobra stvar uh, Jer samo može pobuditi maštu I ne bi trebalo popunjavati I kakve nekakve rupe pod navodnike Koje djeca možda osjećaju U nekakvom svom slobodnom vremenu Ako kažu da je mi dosadno Ne bismo ih mi trebali ispunjavati Već nekako što više pokušati pustiti njih kako bi se razvijala ta samostalna igra jer do sada može biti nekakva e, polazna točka za maštu i za nekako pronalaženje nekakvih novih igara i novih načina provođenja e, aktivnosti koje mogu biti svakojake za djecu, tako da definitivno to nije nešto što je loše i stvarno ne bismo trebali animirati djecu stalno. Da pa će trebalo bi ih što više pustiti u nekakvoj slobodnoj, igri i zapravo što više biti s njima vani. Opet koliko nam to dopušta taj naš modern stil života gdje roditelji znači previše rade, ali što više vani. I onda im neće biti uglavnom dosadno. Vani, čut neko dijete vani da mu je dosadno je zapravo rijetko. Više će to biti u kući. Mm. Spomenuli ste samostalnu igru. Kad dolazi do samostalne igre? Ako dijete nije sposobno samostalno se igrati, možda onda to roditelji posežu za uređajima, za ekranima, pa mu tako popunjavaju to vrijeme. Pa već se i beba može u prvoj godini života samostalno igrat. To je zapravo vještina koja se potiče od strane roditelja. Ima neke djece koja su zahtjevnik temperamenta i treba će više animacije i teže će se samostalno igrat, ali ako mi kao roditelj njih sasvim pustimo i neprestano ih animiramo, onda će teže doći do zapravo nekakve vještine samostalnog igranja. Ali kažem, već bebe u toj prvoj godini uh, imaju tu sposobnost da se zaigraju sa loncima, sa uh, svaćim u kući, uh, tako da to je nešto što se ovaj, definitivno uh, razvija i može se poticati i poželjno je zapravo što više poticati uh, tako nešto. Naravno da mi možemo biti, da pa će s njima provoditi vrijeme i igrati se s njima, ali treba isto, isto tako pustiti da se njihova mašta uh, zapravo što više razvija. Jeste li istraživali ili našli nekakva istraživanja da s obzirom na vrijeme provedeno pred ekranima koliko bi trebalo provesti vremena u prirodi? Da, zapravo kao e, ako dijete preko dana pola sata dnevno na primjer provede pred ekranima, onda barem duplo bi trebalo provesti vremena vani, dakle barem jedan sat e, vani. Dakle ako uzmemo ovaj prosjek da u Hrvatskoj Uh, imamo recimo dijete koje pol sata dnevno provodi uh, vremena pred ekranima. Dakle, di će tih pet sati uh, u dan uopće pronaći ako uh, to dijete recimo, uh, u vrtiću do, 7, do 17 sati uh, malo teško. Ali da, barem duplo vremena bi trebalo provesti u prirodi kako bi se nekako uh, ti efekti ekrana nekako ublažili. Dakle, nerealno je da će djete onda provesti 5 sati u prirodi, nego znači smanjiti utjecaj ekrana, odnosno vrijeme provedeno pred ekranima. Koliko vrijeme provedeno pred ekranima utječe na spavanje kod beba i kod manje djece, dvije, tri godine? A, kod nekoga više, kod nekoga manje. To ovisi sad isto o temperamentu i osjetljivosti na podražaje, ali na većinu utječe nepovoljno na način da se inhibira proizvodnja melatonina, hormona spavanja. To je jedna stvar, a druga stvar je što se iz ekrana emitira plavo svjetlo koje zapravo isto tako onemogućava tu proizvodnju hormona melatonina, ali isto tako sve što dijete proživi preko dana mora nekako procesuirati tijekom spavanja. A previše ekrana u biti previše podražaja uključuje i taj mozak zapravo mora sve to e, proradi kroz spavanje i onda kažem na neko dijete će to puno e, negativnije utjecat, a dok na neko dijete baš neće, ali u suštini e, ima utjecaja na spavanje. A koji su znakovi itekako? da negativno utječe? E, scene neke, buđenje u noći, vika, plač. Pa, na primjer, noćni terori ili noćne more e, mogu biti indikatori da dijete možda previše gleda ekrane ili možda gleda malo, ali na to dijete jednostavno nepovoljnije e, utječe, jer nemaju svi istu strukturu biološku. Um, to neko dijete jednostavno ne može zaspat uh, jer previše je pobuđeno pred spavanje i općenito se barem dva sata prije spavanja ne preporuča gledanje ekrana šta isto tako uh, malo, malo tko se drži i neki roditelji uh, čak i uspavljuju dijete na takav način šta je, naravno uh, nije baš uh, poželjno Profesore Gajoviću, je li šteta koju ekrani čine na dječjem mozgu nepovratna? Može li tu doći do nekakvog saniranja, ispravljanja, pogreški? Ja bih htio s vama podijeliti nešto da mi danas živimo u nečemu što se zove digitalno društvo. Dakle, ako želimo definirati digitalno društvo, to znači za razliku od onog prije, kad smo imali već određene online sadržaje, mi sada smo u jednom fazi kada imamo kontinuitet između online i offline okružja. Dakle, mi smo teoretski mogli, umjesto da smo došli tu fizički u fizički ovaj studio, biti svatko kod svoje kuće i odraditi ovaj razgovor u online okružju. On bi bio vjerojatno jednako kvalitetan, ništa se puno ne bi mijenjalo. I tako, sa hrpu naših obaveza, mi smo u tom jednom kontinuitetu gdje više ni ne primjećujemo da li određeni zadatak radimo u online ili offline, jer mi nam je to samo jedno sredstvo. Dakle, da li sam ja tu došao pješice ili autom, to zapravo više nikoga nije briga. Uh, u skladu s tim, dakle, moramo gledati da uh, ovaj, i sama djeca žive u tom kontinuitetu online-offline gdje roditelj, dakle, u ovom, u, sad ovu stvar radi na online, ovu stvar radi, dakle, i tu imamo isto, on se, dakle, djete se privikava na to i s jedne strane mi bismo željeli da ta djeca budu uh, al pari tom novom društvu za kojega realno odgajamo. Ono je po svojim zahtjevima ipak nešto drugačije u odnosu na prethodna društva. Dakle, mi danas želimo djecu koja će biti prvenstveno sretna sama sa sobom, koja će znati, dakle, uživati u životu, a nije, ne, ne odgajamo, recimo, ajmo, ne, da, sad ću pritjerati u srednjem vijeku, dakle, odgajaju se djete da preživi, jer je dakle preživljenje bilo ključ. Dakle, ako nisi bio u stanju, s, dakle, znači si hranu i e, dobro se pokriti, jednostavno nisi preživio. Tako da e, i naši prioriteti su se isto tako pomaknuli. E, u skladu s tim, dakle, sigurno da određeno privikavanje na taj kontinuitet online-offline tijekom odgoja ima i smisla ali ne, e, dakle sad dakle što je gdje tu imamo moguću štetu dakle e, postoje određene dinamike u obitelji koje nisu sve dakle u potpunosti zdrave dinamike i sad se to prelijeva iz online u offline i natrag i sad ono što mi gledamo kao ekranizam u puno slučajeva je zapravo samo jedan simptom određenog dakle, problema koji se dakle mi izmjerimo putem ekranizma, ali realno nije problem bio u ekranu, nego je problem bio negdje drugdje. I sad je to bit dale koliko sad, dakle tu smo sad došli do puno težog pitanja, koliko određena trauma u djetinstvu je nepovratno dakle odredila to dijete ili ga nije odredila. Dakle mi se naravno nadamo da smo mi još uvijek dovoljno fleksibilni samo izlječivi samo dakle se snašli i da naravno nas, naša genetika isto tako štiti da kroz sve te izazove na kraju prođemo i da budemo bolji ljudi. Ali dakle puki ekranizam nije jedini problem koji djete ovaj susreće tijekom svog djetinstva. Prema podacima nekih istraživanja sindrom elektronskog ekrana uzrokuje nedostatak sna društvenu izolaciju probleme u ponašanju hiperkretanje živčanog sustava jeste li čuli za ta istraživanja i što mislite o njima je li prerano sad govoriti o svemu tome ili biste se složili s ovim evo zanima me mišljenje oboje ja ću možda sad reći jedno istraživanje koje smo mi napravili na odraslim osobama ali je, mislim instruktivno kako smo interpretirali jer pretpostavljam da na isti način interpretiramo i za djecu dakle nas je jako zanimalo odnos između digitalnih aktivnosti i psiholoških posljedica pandemije jer razlika između današnje pandemije i svih ostalih pandemija je da živimo u digitalnom društvu znači da možemo pretpostaviti da osoba unutar pandemije ima određenu digitalnu aktivnost i nas je zanimalo postoji li korelacija između psiholoških posljedica i digitalne aktivnosti i mi smatramo da postoji e sad što je uzrok što je posljedica dakle mi pretpostavljam da je vjerojatno obrnuto da osoba koja je osjetila psihološke posljedice pandemije puno više je bila onda shodno tome i puno aktivna u digitalnom okružju i ovo je dakle to što dakle jako teško možemo razlu razlučiti kod djece da li to što je dijete više digitalno aktivno što ima više satova ekrana je zapravo odraz opće situacije unutar te obitelji ili nekog stvarno problema tog djeteta koji ne možemo nikako drugačije detektirati nego sa brojem sati koje to dijete provodi na ekranu ili za realno možemo reći da to broj sati ekrana utječe na njega. I, uh, dakle, taj dose, dose dependence effect, dakle što veća doza, to veći efekt ima smisla ako ja mogu dozirati efekt. Ali ovo su sve nezavisni e, mjerila. Dakle, nismo mi odredili djetetu koliko će on gledati, nego je to, dakle, to smo izmjerili, ono toliko to gleda. Dakle, mi ne znamo gdje je uzor, gdje je posljedica i vjerojatno je negdje smo između jednoga i drugoga i naravno, ako to ta obitelj je u stanju izaći na kraj da djete ne mora gledati ekrane, onda već imamo jednu zdravu obitelj. Vaš komentar, gospođe Čemojići. Pa kao što je profesor na početku objasnio, jako je teško uopće provoditi istraživanja na ovu temu, tako da je teško reći svi ovi sindromi da je to baš zbog samo ekrana. Stvarno je jako jako teško tako nešto tvrditi i teško je uopće ispitati je li to zaista uzrok i posljedica tako nečega. Treba uvijek gledati širu sliku cijelog okruženja u kojem dijete jest sve druge nekakve indikatore, kakvo je zdravstveno stanje djeteta, jer kod nekoga e, ekrani mogu biti okidač, neko dijete koje možda nema biološku strukturu mozga najzdraviju možda. A, kod nekoga će utjecati, bit će okidač, a kod nekoga jednostavno neće. Tako da baš je teško tvrditi da baš postoje takvi nekakvi sindromi ili nekakve dijagnoze samo temeljem ekrana. Jer, kažem, toliko toga utječe na današnju djecu. Ne, nisu samo ekrani. Ovdje imamo i nekakvu procjenu i to pedijatara. Da 80% djece liječenje od ADHD, tjeskobe, depresije i promjene raspoloženja uopće nemaju te poremećaje, nego da su to zapravo posljedice utjecaja ekrana. Jel to stoji ta procjena? Ovdje smo spomenuli društvenu izolaciju, probleme u ponašanju, a ovdje baš konkretno imamo dijagnoze ADHD. Da, ADHD je jedna moderna dijagnoza u smislu moderna zato što sve više djece ima e, naznake ADHD-a, ali opet jako je teško tvrditi da je to baš, da postoji jedan uzročnik ADHD-a, da se zna koji je uzročnik, onda bi se medicina bi radila sigurno na tome da se to prevenira. E, ne samo medicina, nego svi ljudi koji su doticaju sa djecom, tako da jako je teško tu nešto tvrditi, ali opet isto tako neki pedijatri i stručnjaci tvrde kako nedostatak spavanja isto utječe na adhd jer djeca su često kronično neispavana i u manjku su sa snom pogotovo opet zbog tog stila života kojeg vode tako kakav je danas i rano se bude u vrtić prekasno lježu na večer i onda taj kronični nedostatak sna neki tvrde može uzrokovat adhd tako da opet teško je tu baš nešto tvrdit što je uzrok, što je posljedica. Treba biti jako oprezan s tim. Ali opet, isto kao što je profesor rekao, isto se svodi na granice roditelja koje roditelji postave. Dakle, ne samo u ovoj temi, nego općenito kako vode djecu. Dotaknuli smo se na početku već ovog pitanja, ali idemo još jednom spomenuti pandemiju i ekrane koji su nam došli u dom ne baš tako je našom voljom. Uh, tamo gdje se nisu koristili ili koristili se u manjoj mjeri sad su tu i uh, možemo li kao roditelji nešto napraviti ili zaštititi djecu pogotovo manju od tog štetnog utjecaja pa da ma ja sam samo prije emisije jučer navečer si izračunavao koliko su sad nama djeca na online nastavi sad mi od onog prosjeka dva sata dnevno ili tjedno ukupno 10 sati mi smo došli do pet, četir, do pet puta više sati. Znači ja nisam sada stručnjak, ali kažem da pozivam kolege i komunikologe i psihologe i naravno doktore koji se bave time, odnosno liječnike, to ćemo tek vidjeti što se tu zapravo događalo, što će se dogoditi. ja bih samo jedan diskurs malo krenuo na drugu stranu, jučer sam se šokirao, imao sam gledao što kažu ovaj, roditelji koji prate tehnologiju i izvan Hrvatske i onda sam našao jedan članak u New York Timesu iz G19. Kolegica Nelly Bolus, koja je zapravo rekla da bogati uopće ovako ne žive. O, u Dolinu, o Sulicijskoj dolini, on govori o silicijskoj dolini, tamo je trend da se oni boje ekrana. Djeca se igraju s kockicama, a idu u privatne škole bez tehnologije. I tamo je jedan naglasak, tehnologija za sirotinju. Pazite, to je sad vrlo ozbiljna diskvalifikacija ili konstatacija u kojem zapravo, o, meni je drago da možemo iz jednog drugog, drugog općenito govoriti o cijelom trendu. Jer ja kad razgovaram sa svojim srednjoškolcima, pa onda ih pitam, dobro djeca, ono, kako ste doživjeli ovu situaciju? Kaže, profesore, pa mi smo manje kreativni, nama se ništa ne da. Pazite, to je sad nova generacija, generacija TikToka, Timbera, mm, Face, doviđenja, to se sad više gleda ovaj, na 15. sekundi je pažnja, znači skraćena im je pažnja, jako su nestrpljivi, sve je ubrzano i to se sada nekako miješa. I mi moramo tu iz tog gomile nekih novih trendova polagano razabrati ono što je zdravo razumski, što je dobro i što je kvalitetno. Mislim, evo, ja ću samo reći da se trebamo trgnuti. Ja osobno vidim i hvalim lektiru u školi. Mislim, da nije lektire ja se mislim, pa gdje bi mi bili? Jer mislim, mi smo postali generacija takte, ali mi smo staklena generacija. Mi do, do djeca dobijaju prvu prvi e, takt sa, sa stanošću na, na ekranu. Ono, pa ne znam, ja sam u svoje doba imao domaćinstvo i kuho sam, znam zašiti gumb. Da pitate djecu, ne znam, danas, te moje sad su to već generacije 2003. Idemo prema 2006. sljedeće godine koji uze u srednjoškolski sustav. Pa to su generacija koja je rasla s tim Facebookom i Googlom. Ne znam gdje je njihovo iskustveno. Dakle, ako roditelji dugo rade, kako prenose ta znanja? Da li znaju promijeniti osigurač, da li znaju neku nevolju praktičnu odraditi. Mislim da ćemo se tek susretati sa tim stvarima i dobro je možda tu naglasiti te promjene koje nas tek čekaju, ali definitivno to je previše, ovoga je svega previše. Znači, svi se osjećamo kao da smo predozirani ekranima i to duboko osjećamo. Pokušavamo sada, ja osobno recimo u svoj projekt u nastavi, da je, govorim djeci, odnosno radimo projektnu nastavu i sada forsiram da idu van ono što, što ste rekli. Znači, ako ćemo imati nastavu, ajmo pokušati onda projektnu projektnog nastavu napraviti da idete van, ono su to neke pješačke rute, kartiranje, nešto i tako dalje. Ali mislim, tu su nam nekakvi zdravo razumski, roditeljski, ali i, i ovaj, osobni, evo, na, evo, savjeti, možda i nekakvi putokazi. Postoji li nekakav znanstveni konsenzus koliko vremena u kojoj dobi djete smije provoditi pred ekranom? Dakle, dvije, tri godine reći ćete ne trebamo šta raditi pred ekranom. Što kasnije, jer se to povećava. Doktore, možete vi, molim vas, odgovoriti pa, uh, s obzirom na razvoj mozga. Mi uh, uh, se tu vodimo nešto što na engleskom zovemo precautionary principle, odnosno princip opreznosti. Dakle, princip opreznosti kaže, ako možemo smanjiti nešto što nam sigurno ne treba, zašto da trčimo u to? i dakle niko od nas ne vidi neku svrhu zašto bi dijete trebalo koristiti ekran do tri godine. Mislim stvarno, dakle nema tog sad, ne, ja osobno ne prepoznajem sadrže, osim, dakle opet da se ograničim za vrlo specifične dijagnoze gdje dijete mora ići u neku rehabilitaciju, gdje će nešto pikati po ekranu zato da se njegov, njegova, ručica, dakle vježba i tu ti roboti imaju svog smisla, dakle da to stavimo samo sa strane. Dakle, u skladu s tim, ovaj, mene je osobno dakle, začudilo Dakle, kada su opisivali ovu djecu koju su snimali magnetsku rezonanciju, onda su opisivali kako je situacija kod njih doma. I onda imamo relativno veliki broj djece, dakle, tu govorimo o djecu opet do pet godina, koji ima svoje vlastiti mobilni uređaj, dakle, svoj vlastiti smartphone. I imamo određeni broj djece koji imaju, dakle, ekran u svojoj sobi. Dakle, to je sad to društvo blagostanja gdje pretjerujemo u svim smjerovima. Dakle, ja osobno ne vidim razloga zašto bi dijete moralo imati svoj smartfon, ali naravno kad ono želi uzeti to i pogledati neki film na YouTube-u, otelo je to roditelju. I opet smo se vratili na roditelja. Da roditelj ne želi biti u kompeticiji sa vlastim djetetom i ovaj, dati mu svoj vlastiti mobitel jer on ga treba u tom trenutku i koristi svoj vlastiti ekran. A ovo da još mora imati još jedan televizor u svojoj sobi, to meni osobno me začuđuje. I, dakle, i, o, mislim da ćemo uskoro morati isto tako mjeriti dakle, takozvanu pasivnu i aktivno korištenje ekrana. Da je to totalno dvije priče i mi imamo za određene aktivno korištenje ekrana određene pozitivne Ovaj, stvari, ali opet ne do tri godine, ne do pet godina nego u nekom trenutku, dakle, postoji određene aktivni korištenje ekrana gdje onda se određene vještine kroz aktivno korištenje ekrana mogu steći ali pasivno, naravno pasivno ono sjedeš i upijaš Baš je to pitanje i stiglo, dakle, putem SMS-a, što je s preporukom da dijete do tri godine uopće ne gleda televizor, to smo odgovorili. Što je s mobitelom? Mobitel je jedina igračka koju beba od deset mjeseci ne baca na pod. Gleda tupo u crtić na mobitelu. Ima i uli televizija i slike s televizije kako pozitivan učinak? Teško. <laughs> Naravno da beba će se hipnotizirati sa mobitelom, to su svi svjesni koji imaju bebu koji su nekad dali mobitel, bebama, em zato što vide roditelje da ih koriste, pa onda znaju da je to nekakva zanimacija, em zato što ako ovisi šta gleda dijete na tom mobitelu, ako su to crtići, uh, njih, će, njih, će to hipnotizirati, naravno da se neće htjeti odlijepiti, neće htjeti to baciti, ali to ne znači da bi to trebalo zbog toga što to je jedino što djete ne baca, da bi trebalo zbog toga uh, djetetu, odnosno bebi, dakle od deset mjeseci to dat, uh, pod opravdanjem da je to jedino što djete može Zainteresirat Definitivno ne Pokušat na nekakve druge načine Još jedno pitanje Za kraj emisije Stiglo je od naših slušatelja Od kada je uvedena online nastava Mi roditelji smo izgubili utjecaj I zdravu kontrolu nad uređajima naše djece Što biste vi rekli? Ja, kao ja, ne, ja ne znam šta bih rekao Nego podijelio to mišljenje Jer To je to što sam sada rekao To je ono što sad predstoji Mi imamo nezdravu situaciju svima nam je jasna i sad se pitamo šta. I onda pitate djecu jel biste bili doma ili online nastav. Pa znamo da će želi biti, pardon, jel biste bili na online nastavi ili u školi. Pa naravno da će želi biti u školi. kaže zašto? Pa profesor, mi sad s vama razgovaramo. <laughs> mi nismo ispred ekrana. Mislim, stvara se, nameće se samo po sebi. Znači ja bih rekao, 15 do 20% spašavanje samo koncepta online nastave. Znači to je to samo toliko. Nekakav poticaj ohrabrenja roditeljima. Joj, molim vas, Branimir, to svima moramo reći. Pa ljudi, idite u knjižnicu. Pa počnite čitati knjige više. Pa di su te knjige? Pa di je najveće čitanje djece knjige? Pa gdje su... Pa da se taj melatonin smiri, pa da, se, da, da, dođe to sve na svoje, pa na kraju prirodno zaspeš. Od, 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 pa kakav plavi ekran? Ja pitam vas, srednjoškolci, isto svi gledamo te ekrane, ali to nam je navika moramo prerezati ako želimo zdravo živjeti. Ja mislim da je to, jedan, jedan dobar putokaz društvene igre kreativne radionice predavanja kazalište idite svugdje samo se maknite mislim ta inercija ide od roditelja jako puno ovisi jako puno nama jako ja velika Absolut. odgovornost po nama Ko komunicirajte s vašom djecom ne bi vjerovali šta svašta od njih možete naučiti evo dakle ako ništa zbog, zbog toga da, da, družite se sa svojom djecom, provodite što više vremena. S njima uživo i kontakt, oči u oči, što više, što više. Što manje, i roditelji da gledaju ekrane, da im svojim primjerom daju na taj način i što granice nekakve postavljati. Ne možemo protiv toga, protiv gledanja, ali uz granice. Hvala vam lijepa je na gostovanju. Hvala vam. Hvala vam. Poštovani slušatelji i gledatelji, naši gosti su bili psihologinja Marina Ecimović, profesor dr. Srećko Gajović s Instituta za istraživanje mozga i profesor na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, te Tomislav Golubić, otac petero od djece, profesor u srednjoj školi. Hvala i vama na pozornosti, ja sam Branimir Gubić, emisiju je uredila kolegica Dijana Tikvića, sutra je sama kolega Vlatko Ojvan. Do slušanja i doviđenja. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božim rukama. Novinari su ih pitali ko je Isus Christ. A crkva je i ljuska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Hrist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.